Drage lezbike, gejevi, biseksualci, biseksualke, drage trans osobe, inter i rodno varijantne osobe, dragi queer ljudi, drage sve obitelji, drage mame i tate, mame i mame, tate i tate, čerke i sinovi, seke i brace, bake i djedovi, unuci i unuke, dragi prijatelji i prijateljice, drage podržavateljice i podržavatelji, dragi životni partneri i životni partnerice, bračni drugovi i družice, budući i buduće, sadašnji, bivše i bivši. Zbilja vas je lijepo vidjeti u ovolikom broju. Kažu da nas je u porodici bilo preko 10.000. Zbilja vam hvala što smo se okupili u ovolikom broju. Danas se borimo za bolje društvo, za bolju Hrvatsku, za hrvatsku različitosti, za sve oni koje i koji nisu ovdje s nama, za sve one u ormarima, za sve potlačene, za sve koji ne mogu danas dići svoj glas. Mi smo slobodne, mi smo ponosne. Mi se svi i sve borimo protiv mraka, jednoumlja, protiv nasilja, šovinizma, rasizma, homofobije, transfobije, seksizma i svakog oblika isključivosti. Dignimo svoje glave ponosno i recimo: slobodan život počinje ponosom! Palili su naše zastave, pokušali su nas ugušiti suzavcem, no mi nećemo ustuknuti, oprostite. Mi smo prkasne i želimo im poručiti: mi nećemo okrenuti drugi obraz, da vas čujem! Mi smo trans, mi smo queer, mi smo interspolne, mi smo biseksualne, mi smo lezbike i mi smo gejevi, mi smo cijelo bogatstvo identiteta. Tu smo i ne idemo nikuda. Tu smo da prikosimo ideju da postoje muška i ženska tijela i muške i ženske uloge. Mi kažemo, postoje ljudska tijela, a svoju ćemo ulogu u ovom društvu definirati same. Tu smo da poručimo da su naše iskustva i identiteti stvarni i vrijedni. Tu smo i da prikosimo ideju da seksualnost mora biti u službi reprodukcije. Naša tijela nisu tu da obslužuju. Izborit ćemo da seksualnost bude prostor slobode i užitka. Nećete nas disciplinirati, nećete nas stavljati na mjesto. Zahtijevamo tjelesnu autonomiju, slobodu seksualnosti te društveno i pravno priznanje rodnog identiteta. Jer slobodan život počinje kad nam je osigurana egzistencija, kad smo slobodne od nasilja, kad same odlučujemo o svom tijelu i slobodno se rodno izražavamo, kad živimo u zajedništvu s drugim ljudima, kad smo solidarne, kad smo hrabre. Kako bismo slobodno živjeli svoj život, potrebni su nam primjereni stabilni materijalni uvjeti, potrebno je da imamo riješeno stambeno pitanje, da imamo pristup obrazovanju, zdravstvu, te sigurnom i dostojanstvenom zaposlenju, kao LGBTIQ osobe, koje smo svakodnevno izloženi većem riziku od beskućništva, većem riziku nezaposlenosti i većem riziku siromaštva u starijoj dobi. Mi želimo promjenu! Zahtijevamo da su socijalna prava temeljena na potrebama pojedinke i pojedinca, a ne na formi obitelji i zajednice u kojoj se živi. Zahtijevamo da nam život ne ovisi o našem položaju na tržištu rada ili na području obitelji. Mlade LGBTIQ osobe odrastaju u neprijateljskom i
Čak i da sam se zavjetovala da ću cijelog života šutjeti zbog osobne sigurnosti, to me uopće ne bi spriječilo da patim niti da umrem. Riječi su ovo feministkinje Audre Lorde o potrebi da šutnju pretvorimo u jezik i akciju. O potrebi da shvatimo kako šutnja nas ni od čega ne može zaštititi, iako nas tako uče. Svakim novim Prideom iznova odbijamo šutjeti, iznova odbijamo biti brisane, iznova odbijamo biti uvjeravane da smo bespomoćne i da ne možemo mijenjati naše realnosti. Možemo. Pride godinama okuplja tisuće osoba koje odlučuju biti ponosne i glasne u borbi za svoja prava. A odnedavno se stvara i jedna nova tradicija. Prije 3 mjeseca, na Međunarodni dan žena, mi smo napravile nešto za što se do tad u Hrvatskoj smatralo nemogućim. Masovni feministički prosvjed za prava žena. Na drugom noćnom maršu za 8. mart okupilo se oko 6.000 osoba koje su poručile obiteljašicama i životarima: odbijte od naših tijela i života. Marširale smo tad za pravo na odlučivanje o vlastitom tijelu, za pravo na siguran, dostupan, legalan i besplatan pobačaj, koji se našao pod izravnom prijetnjom Katoličke crkve i političkih elita. U obranu prava na pobačaj stala je u svibnju i cijela platforma feminističkih i ljudskopravaških udruga, inicijativa i kolektiva. Odlučno smo se suprotstavile morbidnom takozvanom hodu za život i poslale jasne poruke o tome kako hod za život gazi žene, i kako je taj hod vrlo jasna manifestacija rata koji crkva i država vode protiv žena. Taj se rat, znamo, ne vodi samo protiv žena. Vrlo se žestoko i fašistički napadaju svi drugi i drugačije. LGBTIQ zajednica u Hrvatskoj to možda najbolje zna. Najprije su homofobnim referendumom napadnuta prava LGBTIQ osoba na dostojanstven život, a tek su onda krenuli gaziti po reproduktivnim pravima i zdravlju. Pričajmo dakle danas o reproduktivnoj pravdi, koja znači puno više od samog prava na pobačaj. Ona uključuje pobačaj kao temu unutar javnog zdravstva, ali ukazuje i na druge nepravde u sferi reproduktivnog zdravlja, pogotovo na socioekonomske barijere u pristupu adekvatnoj zdravstvenoj skrbi. Da bi odluka o imanju ili neimanju djeteta uistinu bila naša odluka, moramo ozbiljno razgovarati o materijalnom, o javnom sustavu skrbi za djecu, jaslicama, vrtićima, školama, o velikom problemu privatizacije zdravstva, o prebacivanju skrbi za djecu i starije u potpunosti na leđa žena. Naposljetku, moramo razgovarati o fleksibilizaciji tržišta rada i o neplaćenom kućanskom radu. Radu koji u hetero odnosima i dalje uglavnom obavljaju žene, a koji tek odnedavno vraćamo na feminističku i lijevu agendu. Ipak, reproduktivna pravda nije rezervirana samo za žene. Uvijek uključuje i pitanje tjelesne autonomije, prava i zdravlja transrodnih i interspolnih osoba. Interspolnoj se djeci i danas u velikom broju zemalja krše osnovna ljudska prava, potpuno nepotrebnim operacijama kojima ih se pokušava uklopiti u norme muških ili ženskih tijela. Trans osobe imaju velikih problema u dobivanju adekvatne zdravstvene skrbi, pogotovo po pitanju reproduktivnog zdravlja. Ovih dana doznajemo da bi obiteljaši brisali pojam transrodne osobe iz akcijskog plana za borbu protiv diskriminacije s objašnjenjem da im je značenje pojma nejasno. Ne dajmo da nas brišu, ne dajmo da nas ponižavaju i ušutkavaju.
tvoja te tišina neće zaštititi. Mnogo je šutnje koju treba prekinuti. Još su neke rečenice o šutnji i tišini Audre Lorde. Feminizam je glasan, feminizam je borba. Feminizam prodire u srž problema ovog društva. Feminizam nije i ne bi trebao biti pristojan. Feminizam naš prkos, ljutnju i gnjev pretvara u artikulirani otpor. Budimo zajedno, glasno, feministički ponosni i ponosne. Živio feminizam, živio Pride! Ja sam Dijana, učenica 3. razreda škole za grafiku, dizajn i medijsku produkciju. Ovdje sam da kao jedna od organizatorica ovogodišnje povorke ponosa ukažem na uvjete života mladih LGBTIQ osoba u Hrvatskoj. I mi mlade smo hrabre i ponosne. I mi marširamo jer smo dovoljno zrele da bismo znale kakva je situacija, da ju želimo promijeniti. Jer nemamo kamo, a toliko toga želimo. Želimo imati sigurne prostore gdje se možemo družiti s našim simpatijama, djevojkama i dečkima, gdje se možemo poljubiti bez osude, slobodno izražavati, obući kako želimo i istražiti same sebe. Mjesto na koje možemo osnažiti jedni druge. Imamo pravo na to! Pravo na slobodan proces odrastanja bez da se motri svaka naša greška! Jako mali broj nas ima skrbnike koji nas podržavaju. One od nas koje imamo super skrbnike, kao ja svoju mamu, voljela bismo da oni ne moraju strepiti hoćemo li se vratiti žive svaki put kada izađemo iz kuće. A one od nas koje nemamo podržavajuće skrbnike, ne želimo konstantno živjeti u budućnosti, u jednom dalekom trenutku kada ćemo biti ekonomski neovisni od njih, kada ćemo imati svoj posao i stan. Za mnoge nas taj trenutak je jako daleko. Ne želimo više čekati da nam život počne dok sada živimo u strahu i izolaciji. Ne želimo planirati selidbe, a isto tako ne želimo živjeti u strahu da ćemo biti buduće beskućnice. Želimo živjeti sad, odmah, u svojim kvartovima, gradovima i selima. Želimo pristupačan i siguran sustav podrške za one od nas koji nemaju podršku skrbnika ili su izložene nasilju. Želimo i da škole budu sigurno mjesto za nas. Osoblje u školama koje bi nas trebalo podržavati i zaštititi često nije na našoj strani ili uopće ne razumije situaciju u kojoj se nalazimo. Kada nam netko dobaci neku uvredu, profesori i ravnateljice često okreću leđa. Govori nam da smo premlade da bismo znali svoj identitet, da je to plod nekog trenda ili izmišljotina modernog društva. Poručuje nam se da su naše iskustva rezultat nečije ideologije. Dani nam se do znanja da naša vidljivost vrijeđa one čija su stajališta konzervativna, te stajališta njihovih roditelja, te da je nečije pravo na konzervatizam ili religijska uvjerenja važnije od našeg prava na slobodu i život bez nasilja. Ali mi se nećemo predati! Mi koji imamo prijateljice
prijatelje i zajednicu koja nas podržava, koje ponosno hodamo na Prajdu, izborit ćemo se za naše prijateljice i prijatelje koje još uvijek žive u strahu. Želimo da se u školama, domovima i svim ostalim odgojno-obrazovnim ustanovama provodi sustav sprečavanja i kažnjavanja transfobnog i homofobnog ponašanja. Želimo da su naše profesorice i profesori naši saveznici, a ne naši tlačitelji. Želimo učiti o hrabrim LGBTIQ osobama koje su pisale povijest, ali i o svakodnevnici običnih ljudi koji se susreću s problemima poput onih naših. Želimo učiti o spolnosti, bez da nam se poručuje da nešto nije u redu sa nama. Želimo više edukacije o odgovornom seksualnom ponašanju. 12 godina školovanja je previše da bismo imali samo nekoliko sati naobrazbe o spolnosti i odgovornom seksualno-emotivnom ponašanju. Želimo udžbenike i nastavu koja će nas informirati i osnažiti. Želimo znanje i podršku, a ne traume i strah. Želimo živjeti slobodno i ponosno svima mladima LGBTIQ osobama koje su ovdje, a i svima onima LGBTIQ osobama koje su danas bile spriječene doći, poručujem hrabro i ponosno